sve obilazimo pomalo, sve nas zanima. Ja bih htjela raditi u vinogradarstvu, vinarstvo, jel? To me zanima. Prevoditeljska agencija. Ja sam sa Prehrambeno-tehnološkog fakulteta, došla sam vidjeti kakve firme se nude za stručne prakse, malo se upoznat sa svojom strukom i tako, ono, vidjet šta ima. Bila sam kod Belja, malo su nam tamo pričali o dobrovoljnim praksama, šta se sve može raditi, evo dobro riješili kviz, saznali kao nešto malo o njima, tamo kandid isto, tako da eto, nisam ni znala da je sve to tu bazirano oko Osijeka. Ja sam tek druga godina, pa samo upoznajem šta bi tek mogla radit na praksama. Inače smo iz Požege, studiramo elektroničko poslovanje i programsko inženjerstvo. Najviše smo došli za, zbog tih budućih možda poslodavaca, praksi, stručnih i slično. U trećoj godini imamo praksu, pa tko zna, web dizajn najviše, da mogla bi se naći nešto. Da. Već troje četvero se čak ponudilo za prakse, stručne i na kraju toga posao, tako da bi moglo se naći. Jer sad naši studij 3+2, planiramo završiti 3 godine u Požegi, pa na kraju možda i u Osijek. Seliti na feritu nešto. U IT sektoru. Danas imamo 50 izlagača, mi smo bili opet malo kapacitirani, nismo imali dovoljno štandova i prostora. Ove godine smo od onog našeg standardnog prostora koji smo zamislili ispred studentskog paviljona morali preseliti zbog vremenskih neuvjeta u zatvoreno i naši dobri domaćini Fakultet agrobiotehničkih znanosti su nam ustupili prostor koji je isto tako lijep, ali možda nam je malo sada mali, jel, obzirom da iz godine u godinu našeg sveučilišnog tjedna karijera rastemo. Sve veći broj poslodavaca su zainteresirani za ovakav oblik predstavljanja pred studentima, odnosno pred potencijalnom radnom snagom. Ja, svjedoci smo svi da je danas tržište rada vrlo zahtjevno i da u svakom trenutku postoji potreba za što većim brojem radnika. Iz svih sektora mi sad eto, možemo istaknuti da je nam IT sektor jako značajno zastupljen i oni zapravo su prvi prepoznali ovakav način predstavljanja pred studentima koje oni zapravo upoznavaju tijekom studiranja, a ne na kraju studija. Najpoznatiji smo po implementaciji ERP sustava, što je u biti sustav za poslovanje neke firme. Onako veoma pojednostavljeno rečeno, ali osim toga imamo i odjel Data Science, BI odjel, pa implementiramo Power BI, Click i sustave poslovne neke inteligencije. To su možda neke dvije najvažnije stvari koje su najinteresantnije studentima. Inače smo iz Zagreba, ali imamo i ured u Osijeku, tako da jako puno surađujemo sa općenito sveučilištem u Osijeku. Studentima smo zanimljivi zato što kombiniramo ono poslovno i u biti IT. Radimo i internacionalno na razini Europe, što otvara i neke nove mogućnosti za studente da jednog dana rade možda ili vani ili ono iz Hrvatske za neko drugo tržište. Kroz je jedna zagrebačka firma, više od 20 godina postojimo i kroz zadnje 2,5 godine smo otvorili još naše partnerske firme Osijek, Rijeka, Zadar i zapravo pomažemo oko osposobljavanja mladih pametnih nada. Čula sam za njih preko faksa i na job fairu na fakultetu koji je bio, pa sam se prijavila na praksu i onda nakon prakse ostala. Ne radim stalno puno radno vrijeme, nekad radim puno ako stignem, ali u pravilu pola radnog vremena ili malo više. Ima tu nekih novaca? Ima, ne sekirajte se. Našao sam firmu preko faksa jer se dobro reklamiraju i na job fairu sam isto ovako bio na štand, došao i ispričali su mi, onda sam se prijavio na ljetni akcelerator, to je praksa i onda sam isto tako dobio posao u 11. mjesecu. Vidim se ovo mi kasnije i drago mi je da sam se tako rano prijavila i započela tu neku karijeru. Radio bi u Krozu dulje vrijeme jer imaju urede svugdje po Hrvatskoj i ako se želim preseliti negdje, mogu raditi i također ima puno opcija. Našom prezentacijom privlačimo mnogobrojne posjetitelje jer ovdje mogu probati naše proizvode koje su domaće proizvodnje i zaposlenici koji nam trebaju su znači kuhari, konobari, turistički djelatnici u turističkom odnosno sektoru. Idemo po sajmovima, ali na ovakvoj vrsti još nismo bili. Bili smo u našem gradu u Požegi, ali u Osijeku ne.
studenti kažu da je njima ovo jako dobar temelj, jer oni nikad se u svom dosadašnjem životu nisu susreli sa situacijom da se trebaju predstaviti poslodavcu. A oni upravo kroz speed dating imaju tu mogućnost, jer zaista u realnom vremenu realni poslodavac sjedi ispred njega i oni imaju priliku predstaviti se, doći sa svojim životopisom i dati ono nešto više što današnji poslodavac traži. Stvarno je dosta brzo to išlo, ali ljudi su stvarno bili zainteresirani saslušati nas i sami predstaviti svoju tvrtku. Mislim da bi posla moglo biti i da je ovo stvarno jako dobar način da se studentima približi poslodavac. Mislim da smo imali još toliko vremena koliko smo imali ovih 8 minuta da bi i to iskoristili sigurno. Dobio jesam neke savjete što se tiče zaposlenja i slanja nekih molbi i tako otvorenih prijava. Predstavili jesu svoje firme vrlo lijepo i jako ugodno iskustvo. Što se tiče kemije, mi imamo stvarno dosta široku lepezu. Ja sam se prijavila na institut, znači vezano i za samu znanost, ali sam prijavila i neke samo industrijske tvrtke. Ja sam prehrambeno-tehnološki procesni inženjer, tako da bih jako volio u industriji završiti negdje, ali otvoren sam i za laboratorij, tako da vidjet ćemo. Za prvi posao sve dobro dođe. Student ima 4 minute prezentirati svoj životopis, pitati poslodavca što ga zanima o tvrtki za koju se prijavio. Isto tako poslodavac njemu daje odgovor na to. Tajmirano je tako, znači da je to u 8 minuta, onda se oglasi zvono, izmjenjuju se studenti, oni koji su zainteresirani za više poslodavaca, za više firmi, ostaju unutra u prostoru, rotiraju se, dolaze drugi. U ovom organiziranju sveučilišnog tjedna karijera i sve što u njega spada, ja osobno smatram, a sigurna sam da će i drugi potvrditi da je to jedna jako dobra investicija u naše sveučilište, u naše studente. Ovaj cijeli tjedan je zamišljen kao i mjesto intenzivnih susreta. Mi imamo preko 100 još raznih aktivnosti na sastavnicama sveučilišta, gdje svako iz svoje domene dovode poslodavce, organiziraju razne tribine, predavanja, koje kakve pub kvizove. Mislim, puno aktivnosti, ali hoću reći, mjesto intenzivnog susreta za sve one ljude koji su prepoznali da sveučilište nije samo mjesto gdje se uči, poučava i istražuje, nego puno više. Mi na ovaj način našim studentima, osim kroz studiranje, pokazujemo jednu vrlo veliku brigu za njihovo pozicioniranje na tržište rada. Znači, naša briga ne prestaje kad oni završe studij, nego želimo ih što bolje pozicionirati. Da ostanu u našoj Hrvatskoj, da budu i dalje dio ovog našeg društva. Europska godina vještina je bila specifična tema Dana Europe, usmjerena opet na mlade i razvoj njihovih vještina, digitalnih kompetencija, utjecajem Europske unije na digitalizaciju i očuvanje okoliša. Dan Europe kao manifestacija koja je prvenstveni cilj promocija Europske unije u tjednu kada je Dan Europe koji se obilježava 9. svibnja. Prve neke ideje oko Dana Europe bile su zapravo senzibilizirati javnost da je Hrvatska postala članica Europske unije i građane uputiti u činjenicu koje oni prava imaju time da što je Hrvatska članica. Višejezičnost je jedna od temeljnih vrijednosti u Europskoj uniji i iznimno mi je drago da se ovakvi projekti organiziraju u Hrvatskoj, jer je i hrvatski poput svih ostalih službenih jezika u uniji jednako vrijedan i također radni jezik institucija. Ovo je iznimno lijepa prilika i objasniti kolegama koja je važnost općenito učenja jezika, a pogotovo u pravnoj struci. Ideja projekta je bila osvijestiti i proširiti znanje o Europskoj uniji među našim studentima prava,
ali i diplomiranim pravnicima koji nisu imali prilike tijekom svog studija slušati nešto o Europskoj uniji i također proširiti znanja u okviru pravne terminologije engleskog, njemačkog i francuskog jezika kao radnih jezika Europske unije. Druga ciljna skupina su nam bili... studenti prevoditeljskog studija na anglistici i germanistici na Filozofskom fakultetu, jer smo željeli i njih osvijestiti o tom dijelu i upoznati ih s pravnom terminologijom upravo iz područja jezika koji studiraju, engleskoga, njemačkoga i francuskoga jezika. I za većinu njih je zapravo učenje francuskog jezika bilo nešto novo, no u ovom relativno kratkom vremenskom periodu, s obzirom da je satnica francuskog jezika bila nekakvih 10 sati vježbi, vjerujemo da su svi uspjeli usvojiti nekakve osnove i zapravo nekakvu osnovnu terminologiju vezanu za institucije Europske unije. Kod nas engleski nema ništa važniju ulogu od recimo njemačkog, a kod nas je francuski jezik vječanja. Tako da zapravo moj svakodnevni rad izvan odjela je na francuskom. Odnosno, dobro, sa kolegama koji govore španjolski, govorim španjolski, mislim svi mi govorimo barem 3, 4, 5 stranih jezika. Unutar odjela radimo na hrvatskom, tako da odgovorim naše pitanje, engleski, da, mislim, važan jer engleski je recimo danas više stvar čak pismenosti, nepoznavanja stranog jezika jer je općenito jezik komunikacije, međutim što se samog posla tiče, znatno manje od francuskog u svakom slučaju i od hrvatskog. Sve je počelo prije 45 godina, 1978. godine, ustrojavanjem studija elektrostrojarstva. Zbog vrlo snažne industrije u Osijeku, kako su se trendovi mijenjali, mi smo se prilagođavali. Danas svjedočimo IT sektoru koji isporučuje najaktualnija vrhunska rješenja i tehnologije svjetskim klijentima i mi smo ponosni da smo dio tog ekosustava. Potrebe se povećavaju i u polju elektrotehnike, dolaskom američkog investitora i gradnjom tvornice, koji će dodatno i u tom području povećati potrebu za inženjerima, što je možda do sada nedostajalo u našem gradu. Ovdje bih istaknuo značajan doprinos Ferita odluci velikog investitora Jabila da dođe ovdje u Osijek. Dakle, Ferit je sudjelovao od samoga početka u razgovorima s njima i ono što je Ferit ponudio sigurno je značajno utjecalo na to da se investitor upravo odluči doći ovdje u Osijek. Surađujemo i na polju one nove gradsko-poduzetničke stipendije koja je kao pilot projekt počela u prošloj godini. Velik broj studenata je upravo s Ferita i tvrtki koje su povezane s Feritom. Vjerujem da će stručnjaci koji se obrazuju i na drugim fakultetima dolaziti u Osijek, koji žele baviti se područjem elektronike i raditi za takvog poslodavca, a mi ćemo svakako prilagoditi dio svojih programa, kao što smo to i do sada činili za sve druge poslodavce koji su iskazali značajniju potrebu za stručnjacima. Imamo upisanih oko 1700 studenata. Upisne kvote su nam do ove godine bile na 400 upisnih mjesta, ove godine smo povećali za 30, a mi se nadamo da ćemo zajedno sa našim partnerima omogućiti vrlo skoro značajnije povećanje. Naravno da je Ferit jedan od stožernih fakulteta Osječkog sveučilišta, stvarno daje veliki doprinos razvoju akademske zajednice, ali i razvoju gospodarstva cijelog istoka Hrvatske i upravo sveučilišta nastoji da ih kadrovski ojačamo, prvenstveno misleći na pomladak, ali smo si zacrtali da što prije i riješimo veliki projekt, mnogi ga zovu megaprojekt nove zgrade Ferita, koji će biti po tome i najskuplji, najmoderniji unutar sveučilišnog kampusa, jer je Ferit upravo zbog važnosti koje ima u društvu takovu zgradu, takav jedan veliki projekt i zaslužio.